Na današnji dan 1922. godine u Velikom Trgovišću se rodio Franjo Tuđman. On je bio prvi predsjednik suverene i samostalne Republike Hrvatske te vrhovnik Hrvatske vojske. Osim toga, bio je povjesničar i član HAZU-a. Osnovao je Institut za historiju radničkog pokreta u Zagrebu, čiji je ravnatelj bio od 1961. do 1967. Stupanj doktora povijesnih znanosti postigao je 1965. a od 1963. do 1967. je bio izvanredni profesor na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Izbačen je iz Saveza komunista 1967. godine, a nekoliko godina kasnije bio je osuđen na 2 godine zatvora iz istog razloga. Pušten je nakon 9 mjeseci. Ponovno je osuđen zbog intervjua na švedskoj televiziji 1981. godine, a pušten 1983. iz zdravstvenih razloga. Općenito je kritiziran zbog autoritarnog političkog nastupa i naglašeno stranačke vlasti. Kao zagovornik hrvatske samostalnosti, politički se angažirao krajem 1980. godina, osnovao je Hrvatsku demokratsku zajednicu, kojoj je bio predsjednik sve do svoje smrti. Bio je zaslužan što je Hrvatska stekla svoju neovisnost, obranila se od velikosrpske agresije i oslobodila svoja okupirana područja. Preminuo je u Zagrebu 10. prosinca 1999. godine.